Nakon župnika, vodim te k županu. Kamo? U Hum. Najveća vrata, Barbara, najmanje grada na svijetu, Huma. Sa 12 mjeseci u godini, ovi znakovi koje vidiš, 9. mi se mjesec zapravo najviše sviđa, vidiš, žena sa... Ti voliš dugačke suknje, da se naslutiti. Ne baš, ali dobro, rujan, gaženje grožđa, peštalje i sve to kako to skupa ide. Inače si koji mjesec? Rođena sam u travnju. Ako u travnju, evo vidiš, u travnju si po humskom horoskopu, ako ćemo tako gledati. Ribarica. Riba, tako je. Preteča današnjeg modernog zvona. Ulaziš u grad, danju, noću, sasvim svejedno, ali ne smiješ imati skrivenih namjera. Pa nema. Sigurno? Pa 100%. Pazi, pogledaj me dobro. I dalje nemaš skrivenih namjera. Onda možemo ući. S obzirom da si, ako se ne varam, veterinar po struci ili tako, onda znaš što je ovo. Ovo bi trebao biti boškarina. Tako je, rodom boškarina. Spremna za ulazak u najmanji grad na svijetu. Ako možeš otvoriti ovo lipo vrata. Slijedi me, ja. Evo Barbara, župan najmanje grada na svijetu, gospodin Dario Škrinjar. Dobar dan. Dobar dan. Barbara Kolar. Dobar dan. Mi je drago da vas vidim u Humi. I nama je drago da smo tu, nego ne znam, da li imate vremena provesti nas od ovih silnih obaveza po Humu malo? Ma za vas, vajki, za sve dobre ljude. Neće se buniti vaši Humi. Ne, tu smo u našem Humi, najmanjem gradu na svijetu, a la homo. Dobro, župane, zašto je Hum grad? Po čemu je Hum grad? A evo, ima gradske zidine, dvoja gradska vrata, gradsku palaču, crkvu, zvonik, samoupravu. Svoje građane? Da, evo, izvor, homo sjest malo u hladu. Stanovnika, odnosno tih građana o kojima pričamo? A evo, Grašćaki je danas samo 17. Grašćaki, to su ovi koji žive u gradu. Točno. A onda postoje i ovi okolo. E, mi koji živimo okolo smo Homljani. Zašto Homljani, a ne Humljani? No, prvo spominjanje Huma na hrvatskom jeziku je bilo pod nazivom Helm, pa onda Holm. Nakon toga Kolmo, pa današnji Hum. Od upravo onog drugog, Holm, smo ostali Homljani. Vidite koliko dugo traje narodno pamćenje, gotovo 1000 godina. Župane, kako ste vi izabrani na tu svoju funkciju župana od leto dan? Pomoću, vidite ovih instrumenta ovdje, ovo je županska palica, a ovo je raboš ili danas bi rekli glasačka mašina. Ali bih predložio da to na mjestu u gradskoj loži gdje mi to i vršimo taj izbor, da to odemo tamo pogledati. Gdje ste i vi izabrani? Točno. E, dok se povedem u našim lipim Humi... En mjesec je župan i vrajte u kvapničnik. Eko, to su deboto svi naši Grašćaki. To su ljudi koji su glasovali za vas, glasačko tijelo. Oni su stanovnici Huma, ali nisu svi glasali za mene, jer za mene, odnosno za župana Huma, glasa samo 11 sudaca. A među njima nema žena, a ovdje su i žene. E, da, među sucima nema žena. Zašto tako? Muškarci vladaju svijetom, a žene muškarcima, tako je i u Humu. Nažalost, ovi štapovi župane, ove palice što ih držite, to je zapravo ta glasačka mašinerija o kojoj smo pričali. Da, ovo je županska palica, ona je svojevrstan simbol županske vlasti u Humu, a ovo je raboš ili glasačka palica u koju se glasuje tako da se urezuju ovi zarezi i na taj način dobivamo pobjednika glasanjem. Aktualni župan kojem upravo na toj sjednici ističe mandat odredi da će se, na primjer, ovdje gdje su ovi čvorovi glasati za kandidata tog i tog, a za njegovog protokandidata na ovoj strani gdje nema čvorova. Tako nema nikakve zabune. Može li župan biti reizabran? Može li doći do reizbora? Župan može biti reizabran, ali nikako dva mandata uzastopce. Može li biti tajno glasovanje ili glasovanje javno? Pa uglavnom je javno, svi ovdje vide, sam čin se odvija ovdje u gradskoj loži iza nas. A ako neko baš želi, može se malo okrenut pa da ljudi ne vide za koga će. Župane, hvala vam lijepa. Hvala vam. Da ste našli vremena za nas. Hvala vam, bilo jako zanimljivo. Hvala, ali smo mogli poći u Humsku konobu malo. Drugi put moramo poći trka na prstenac, Barban, čekaj nas. Ma vero mi je žao, a Lora predite na nopet. Barbar, i Barbar je isto, ali ćemo drugi put. Drugi put. Hvala vam na pozivu, doviđenja. Hvala, Bog.